Mjesto Beljevina spada pod općinu Đuđenovac. Hrvoje Topalović je načelnik općine Đuđenovac, pa ćemo evo i Hrvoja pitati, puno vremena provede naravno kao načelnik i ovdje u Beljevini. Danas pravimo priču malo o Kudu iz Beljevine. Naravno, znamo da su podrijetlom Zagorci. Pa evo Hrvoje, čuli smo i o župnika neke različitosti ovdje na području općine Đuđenovac, pa malo nam i predstavi općinu Đuđenovac, pa evo i samo mjesto Beljevina. Općina Đuđenovac je jedna od najvećih općina u Osječko-baranjskoj županiji, pa i u samoj Republici Hrvatskoj. Dakle, u 14 naselja nastanjeno je oko 7000 stanovnika. Uglavnom, općina Đuđenovac, to je poglavito samo naselje Đuđenovac, je tradicijski drvoprerađivačko mjesto. Međutim, naravno, uz sve nedaće koje su zadesile gospodarstvo Republike Hrvatske, tako i ta industrija i u samom Đuđenovcu nazaduje. Ono što je svakako bitno za napomenuti da je općina Đuđenovac, osim drvoprerađivačke, poznata i po poljoprivrednoj proizvodnji u naseljima, dakle oko Đuđenovca, ali evo, s obzirom da se radi o emisiji kulturno-folklornog tipa, svakako da mi je obveza, zapravo i čast, naznačiti činjenicu da na području općine Đuđenovac aktivno djeluje tri kulturno-umjetnička društva. Kulturno-umjetničko društvo Zagorci iz Beljevine, KUD Jasen i Šaptinovaca i KUD Đuđenovac. Svakako da je posebnost svih tih društava koje djeluju njihova različitost dakle u običajima, u kulturi, u onome zapravo što oni njeguju i predstavljaju. Ponosan sam na kulturno-umjetničko društvo Zagorci što sve ovo rade kako bi sačuvali jednu prelijepu tradiciju. Slavonija je kroz povijest uvijek bila zemlja u koju se dolazilo radi boljeg života. Danas se nalazimo evo ovdje u Beljevini. Slušamo i odradit ćemo jednu priču o našim dragim prijateljima Zagorcima koji su ovdje došli prije 100 i više godina. Ali evo, Željko Bračun je čovjek koji zna o tome sve, pa ćemo Željka pitati da nam malo povijesno kaže i prikaže i Beljevinu kao mjesto, pa evo i KUD Zagorci iz Beljevine. Pa svakako, evo, prvi pisani podaci o Beljevini nastaju već 1900. godine kad je upisano nekih 61 stanovnik sa trendom daljnjega porasta. Vjerojatno se to radilo tada da su rodbina, prijatelji iz Zagorja dolazile vamo. Pretežno su doseljenici iz Pregrade, Novog Marofa, od Varaždinskih Toplica, Krapine, koliko imamo za sad podataka. Ekspanzija zapravo 48. godine je Beljevina brojala oko 1080 stanovnika, znači 61. neki 1280, ali sa daljnjim tijekom kad se odvojila Krčevina od Beljevine i tako je došlo do 810 stanovnika koliko i sad trenutno ima ovdje u Beljevini. Beljevčani, to jest Zagorci koji su doselili ovdje na ovo područje, su se uspješno asimilirali u slavonske tokove, ali ljubomorno čuvaju svoje običaje, svoju kulturu i gdje god mogu svugdje je prezentiraju diljem naše, lijepe naše. Tako je, i danas ćemo evo imati priliku vidjeti nešto od te baštine koju su oni donijeli sa sobom ovdje u Slavoniju. Naravno, u jesenskom smo dijelu, berba grožđa je u punom zamahu. Vjerojatno će biti prikazano ono što Zagorci znaju, a imaš i jedan zanimljiv podatak o vinu, baš i koliko se vina može proizvesti i popiti evo u ovom kraju. Pa svakako, Zagorci su, kad su se doseljavali iz Zagorja, ponijeli su i svoju autohtonu vrstu grožđa. To je poznati nojaš ili tudum, kako ga neki zovu, i ljubomorno ga čuvaju još dan danas i ne mijenjaju apsolutno tu sortu grožđa. Tako će nam KUD Zagorci danas prikazati jednu stari običaj. Zapravo, u mnogim obiteljima i dan danas se njeguje taj stari običaj prerade tog grožđa i pravljenje vina. Tako, imamo jedan podatak da od 210 obitelji u Beljevini proizvedu ukupno i popiju, jer oni ne prodaju vino, Zagorac nije ni jedan prodao vino, oni ukupno popiju 75.000 litara vina. Vele,
časni Dražen Zrile je ovdje u filijalnoj crkvi Svetog Martina u Beljevini, pa će nam reći nekoliko riječi malo o vjerskom životu ovdje u Beljevini. Naša emisija i serijal se zove Šokadije u srcu te nosim, ali znamo da je ovdje jako puno Zagoraca, pa evo, vi ste ovdje župnik, svećenik ste. Kakav je vjerski život ovdje u Beljevini i u ovoj okolici oko Beljevine? Pa evo, ja bih samo za početak spomenuo da filijala Beljevina pripada župi Svetog Petra Apostola Bokšić. Evo, naša župa je osnovana 1926. godine, prije smo pripadali župi Feričanci. Evo, što se tiče vjerskog života, ovdje preko tjedna u našoj kapelici u Beljevini je Sveta misa obično utorkom, večernja Sveta misa, a nedjeljom je Sveta misa ovdje u 8 sati ujutro. Pa evo, selo ima po mojim izračunima oko 238 je naseljenih kuća, a nedjeljom, evo, posjećenost recimo crkvi je oko između 70 i 80 vjernika. Mm-hmm. Igra kolo, igra kolo u 22, u tom kolu lijepa Mara vira. A Tamara, a Tamara crne oči ima, da me oče, da me oče pogledati snima. Srce vidi, srce zna, ko se kome dopada. Srce vidi, srce zna, ko se kome dopada. Igra kolo, igra kolo u 22, u tom kolu lijep Ivo bira. Bira Ivo, bira Ivo, koga ti je drago. Samo nemoj, samo nemoj, koga nemaš rado. Srce vidi, srce zna, ko se kome dopada. Srce vidi, srce zna, ko se kome dopada. Igra kolo u 22, u tom kolu lijepa Jana vira. A ta Jana me na usta ima, da me oče poljubiti s njima. Srce vidi, srce zna, ko se kome dopada. Srce vidi, srce zna, ko se kome dopada. Adrijana Ilišin je predsjednica KUD-a Zagoraca ovdje u Beljevini. Adrijana, evo, došli smo u Beljevinu, saznali smo već neke detalje o Beljevini, znamo da ovdje ima puno Zagoraca, zato smo i došli, ali evo, ti ćeš nam reći par riječi i o KUD-u, a i reći ćeš nam što su to vrijedni članovi KUD-a pripremili danas. Znamo da je riječ o berbi, a evo, ti nas malo provedi kroz cijelu priču. Tako je, prije svega dobro došli. Evo ovako, Kulturno-umjetničko društvo Beljevina, KUD Zagorci Beljevina, osnovano je 2009. godine radi očuvanja tradicije naših predaka koji su trbuhom za kruhom došli u ovu našu ravnu Slavoniju, i mi smo odlučili sačuvati tu tradiciju, običaje i plesove. Nismo imali niti jedne nošnje, naša vrijedna članica sašila je nošnje, ali te naše nošnje predstavljaju zbir svih mjesta iz Zagorja, znači jedinstvene su za naše selo. Brojimo 50 aktivnih članova. KUD je podijeljen u tri skupine: podmladak KUD-a, svirači i velika plesna skupina. Znači, plešemo isključivo Zagorje, gostovali smo širom Hrvatske, bili smo i u Bosni i Hercegovini. Ljudi nas jako prihvaćaju, to naše Zagorje, prezentaciju Zagorja. Bavimo se i dobrotvornim radom, pomažemo svim udrugama, dobro surađujemo s udrugama. A danas ćemo, evo, uživati, naravno, u jesenskom smo dijelu, grožđe je zrelo, a Zagorci i grožđe i vino, to je jedno bez drugog, jednostavno ne može. Tako je, Zagorac ne može bez grožđa i bez vina. Danas smo vam prikazali našu tradicionalnu berbu grožđa, mada se u našem selu još i na ovakav način grožđe i bere. Tako je, da. Znači, prikazali smo branje grožđa u Goricama i pod Brajdama, znači starinsko mljevenje, nije bilo otakanja vina, ugošćivanje, znači domaćin je dočekao sa zagorskim specijalitetima kao što su štrukle, gužvare, kupići od sušenog sira,
vina, domaćeg vina od lanjske godine. Lanjskog vina, tako je, rakije. Malo smo se podružili u staroj zagorskoj kući. Dragi moji prijatelji, dragi moji susedi, kak ste se vi sjetili nas, kemi ste mi došli, meni i mojoj babi, pobrati malo to grožđa kaj imamo, ne mremo mi sami. Ali prije šta bi se hapili posla, pridite malo bliže. Malo se poslužite. Popijemo si nešto, malo pozagridamo, pa krenemo delat. Izvolite, izvolite. U, pine ga ima svega. Rakicu, kobasice, sireka, domaćega. Fino ti vidite za rakicu. Jaj. Se bome čuvalo klobase, prošlogodišnje još. Je. Sve sam, samo dalje uz denca sam tega. Cure, jeste za neke malo slatkoga? Može, malo. Može. Malo si malo potegnuti. Ovo je 45 godina. Pa i sireka ima. Ima. Dajte se poslužiti. Dajte. A buju muzikaši, kaj tu pili? Je, budeju. Ajte, bliže. Živjeli. Ajde, puce slobodno. Budemo, da. No pa živjeli. Živjeli. Domaćin bi treba služiti, a ne piti. Pa ja bom pil, ti služi. Lakše nam je piti. Imamo na dva mjesta. Tu budemo brali, pa trebali bi jedna skupina iti
Gorice, brat, koja ide bara, buš ponesla, krenete žedne Goricama, si malo spijete tamo. Da. A imamo i malo bi trebali okovati lagva i da to bude ostali Mirko i Mirko. To su vam najbolji ljudi, najzdravejši u selu. Oni nikad nisu betežni. Oni se držiju pipe i nema gripe nikad. To si dobro povedal. Lagva je na mjesto, jel? Lagva je na mjesto. Samo puno naberite. Grožđa bude toliko bu, a vina koliko ja hoću. Dobro, to je to. Majše nek ideju. Da. Evo, pa kuna kasa vode pridihtana. To je tu. Dencu ima vode koliko hoće. Znači, noge nisi prav puno. Ne, nisam si 8 dana. Ništa se ni podbril nije. Nisam ni prijel, ništa. Ni stigel, dok je lagva ne veđima, ti se stigel nije obrije. Naša draga gazdarica Janica, naravno naši vrijedni berači, muljači rade svoj posao, ali da bi oni kad to sve obave malo i sjeli za stol, pa evo draga gazdarice, što će onda imati prilike kušati za večeru večeras? Pa evo gazdarica se potrudila uz pomoć kume, malo juhicu domaću, puricu s mlincima, to je inače tradicija kod Zagoraca. Domaći kruh smo napravili. Evo vidite kako je kuma Barica lijepo. Kumica se potrudila. Da. Samo mumo još zrezali. Kolači su tam sa strane. Prvo se mora malo pojesti, popiti, popričati, pa ćemo onda se pogostiti dalje. Je, evo smo u jednom lijepom prostoru koji je sačuvao svoj identitet kroz godine. Doduše malo se je promijenio, ali tako je to otprilike izgledalo. Tako je to otprilike, da, malo sirotinski. Zagorci nisu bili baš jako bogati većinom. Bilo je i bogatijih obitelji, ali gledalo se kad su takvi neki radovi u kući da se pripremi, da se da maksimalno koliko se može. A ovoga, evo mi smo to pokušali malo sad prikazati, pa ja se nadam da će se neki stari podsjetiti na to vrijeme. Evo, ako ja mogu biti garancija ovim ljudima koji vrijedno rade još uvijek vani, imat će stvarno što ovdje probati i neće im biti žao što su danas radili, jer će se lijepo pogostiti na kraju. Ja se nadam da će biti zadovoljni, da, i da će doći i na godinu u Bergu. Ja mislim da je to najbitniji dio priče, da budu zadovoljni i da na godinu i ponovo. I Zagorci imaju običaj da je guska obavezno i mlinci. I onda za Svetog Martina se guska peče i kao ono, pjevali su pjevači, jel te, došel Sveti Martin, gusku je pojel i mošta je spil. Onda je postalo vino. E to je onda jedan zagorski dio skroz da se još drži do toga. Pa ništa nam ne vredi drugo, nego evo poznati. Možemo i probati, da. Da dođu, da sjednemo, pa da to sve skupa sad probamo. Sad oni završe, onda ćemo probati, nema problema. Onda ćemo sad čekati malo. Da. Thank you.
Mirko, naš gazda nekak malo grozdija ima. Je, pa ja gledim, malo grozdija, mala, velika kaca, mala brinčica. Kaj bo on z toga, ja ne znam, zdelom. Ja se mislim da bom delat za pravi naravno. Je, pa ja sam ga ščera vidio da šećer nese s trgovine. Je. A vi mi zdenice tu blizu. Aha. Ja, on bo sigurno vino delat. Je, delam se. Ne bo to čisto delam lit. Delam se, bomo pili garanti. Ja. Dragec, dragec. A? Pa taj tvoj lage niš ne valja više. Gle, duge leto, moraš meniti. Za ovo leto pozdravio. Pa to, gledaj kakav ti je duga to dano, da sve možeš meniti to. Koliko ima puno grovođa, bude puno vina, nemam kad to napraviti. Dobro, kak ti je više. Ja vam popravim kak se da. Ja, to je to. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.
Dragi moji berači, smo se nadelali i sve i napravili smo posla. Pa sad je vreme da idemo malo u hižu, si malo prezalogajimo, pojedemo. Pa onda svakih sebe. Da, dosta je to. Pojdimo. Pojdimo. Hvala gazda. Dajte, izvolite. Gleb bunara nije zatvoril. Ne, jel ga treba? Neće kanto priredi s vodom. Djela je već napravljen. Čujte ljudi, bomo se stisnuli kak imamo mjesta, imamo. Ne. Ali pri nama je, uvijek znamo, po starim običajima bi se najprije pomogli. Prije večera. Ja će moram u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje. Digni kume kupicu i na zdravi zdravicu. Bog zna li kletu, budemo na svetu skup mi žive. Aj živi! Moja Štefica, prošle nedjelje sam ti bio u Bistrici na prošćenju i kupil sam ti dara. Hoćeš poći za me ti? Hoćem, dragi, hoćem.